je samo jedna simbolika koja šaljemo svi zajedno. Malo je gužvost oko balona, to je sasvim prihvatljivo. Grad Pula je, kao što znate, grad prijatelj djece i mi se uključujemo aktivno u ovo obilježavanje dječjeg tjedna. Za nas je ovo zaista, osim što je obaveza i zadovoljstvo, brinuti se za osmijeh djeteta u našem gradu kroz dječje programe koje smo osigurali u ovom tjednu. Imamo besplatne predstave, imamo besplatan prijevoz i evo još jednom prilika da pozovemo sve naše institucije, škole i vrtiće da se dozovu pozivu i da dovedu djecu kako bimo svi zajedno poslali poruku ljubav djeci prije svega.